Moje ime je Bruno Brautović, jašem već 10 godina i volontiram 6 godina u ovoj udruzi. Dođem 3 puta tjedno i češće, volim raditi s djecom, volim jahat, počistiti malo okoliš, volim pomoć odraslima i djeci. Bruno je došao u našu udrugu još pred mnogo, mnogo godina. Prvo kao korisnik terapijskog programa, a kasnije se uključio kao volonter. Tokom godina Bruno je savladao mnoga znanja vezana uz rad s konjima, te se nakon nekog vremena uključio u naš terapijski program kao vodič konja. Bruno svaki svoj zadatak shvaća veoma ozbiljno, veoma odgovorno i zato mi nikada nije strah dati Bruni konja u ruke, zato što znam da će on to odraditi odlično. Isto tako, Bruno se pokazao odličan u radu sa djecom s teškoćama. Svaki put kad radimo zajedno, on se trudi da svakom tom djetetu bude ugodno na konju, da se osjeća sigurno i veoma je strpljiv s njima, što mi je jako drago uvijek vidjeti. A kao volonter isto tako svaki svoj zadatak shvaća veoma ozbiljno i znam da će svaki zadatak odraditi kako treba. I jako mi je drago vidjeti da je dobio ovu nagradu kao priznanje za godine i godine truda i rada ovdje kod nas u udruzi. Bruno je odličan volonter i kolega, te odgovoran na svojim zadacima. Zajedno jašemo, te se brinemo o konjima, znači čistimo ih, četkamo i čistimo njihove ispuste. Jako cijenim ovo iskustvo zbog toga što je Bruno osoba s autizmom, te zbog toga imam odličnu priliku raditi, surađivati s takvom osobom. Pozivam sve i zainteresirane ljude da dođu malo vidjeti udrugu za terapijsko jahanje Pegaz u Rijeci i da malo dođu vidjeti konje.